Stadion na Velikoj plaži u Ulcinju je projekat koji će označiti novu eru u razvoju sportske infrastrukture i sportskog turizma u najjužnijoj općini u Crnoj Gori, riječi su Dritana Abazovića, bivšeg premijera Crne Gore. Naime, lokalni klub iz Ulcinja, pod nazivom FK Ortrante, koji se trenutno natječe u drugoj crnogorskoj ligi, uskoro bi mogao dobiti super moderan stadion, koji bi prema idejnom rješenju trebao biti najljepši stadion u Crnoj Gori. Za idejno rješenje novog gradskog stadiona pristiglo je preko 50 radova, a nagradu za najbolji projekat dobio je tim arhitekata iz Srbije, na čelu sa Bojanom Jovančevićem. Tim je nagrađen sa 20.000 eura. Izgradnja stadiona, barem prema neslužbenim informacijama, financirala bi se zajedničkim snagama općine Ulcinj, Nogometnog saveza Crne Gore i vlade Crne Gore. Kompleks će biti izgrađen u blizini velike plaže i prostiraće se na 25.000 metara kvadratnih. Stadion bi trebao ispunjavati drugu UEFA-inu kategoriju, a nije poznato koliko će stadion moći primiti gledatelja. Također, nije još poznata ni cijena izgradnje. Izgradnja novih stadiona u regiji veseli svakog ljubitelja nogometa, a sa novim stadionima može se pohvaliti i Hrvatska, Albanija, te Srbija, koja trenutno sasvim sigurno prednjači sa izgradnjom novih stadiona.